Hvala vam svima. Žao mi je ovih mojih kolega koji dolje ne mogu da sjednu, nema dovoljno broja stolica, ali stvarno se izvinjavam i žao mi je što je to tako. Ja ću se potruditi da pročitam ovo što sam napisao. Mogao sam diskutirati, besjediti ovako, ali cijeneći vaše vrijeme, ja ću uraditi to na ovaj način. Na samom početku ove moje besjede pozdravljam sve prisutne na promociji. Zadovoljstvo mi je pozdraviti predstavnike općine Srebrenik. Evo, moja je sreća što su to uglavnom sve moje komšije i ovi u općini i Fikreta Jašć, biblioteci, znači to su svi iz mog čojluka i tako neka nas, ima nas. Jeste su uvijesni. Dobro. Također pozdravljam moje drage kolege u školi u drugoj osnovnoj gdje radim, učenike, moju rodbinu, prijatelje, članove planinarskog društva Majevica koji ovdje vidim da ima mnogo, komšije, promotore i sve druge prisutne. Knjiga ove vrste, istraživački rad o mikroprostoru, kako to stručnjaci kažu, piše se dugo. Njen nastanak nije bio lahak. Trebalo je iz raznih izvora prikupiti podatke, obraditi ih, ispisati i opisati. Pokušao sam terminologiju naziva, imena, leksiku prilagoditi čitatelju ovog prostora. Nekad mi se činilo da sam tu i pretjerao u pojednostavljivanju, ali mislim ipak na kraju, evo i cijenjeni doktor Izudin Keštović je to primijetio, da tekst mora biti prilagođen onima koji čitaju. Bostonska leksika ima bogate korijene i oni su iz raznih kultura, to su i kolege istakle, gotske, ilirske, slavenske, turske, ugarske i mnogih drugih. Dominantan je svakako slavenski element, ali ni drugi nisu zanemareni. Bosna i Hercegovina ovih dana bilježi 50 godina od nastajanja dva kapitalna temeljna dijela, Derviši smrt i Kameni spavač. Prilika je i ova promocija da se prisjetimo dva velika pisca Bosne i Hercegovine, Meše Selimovića i Maka Dizdara. Njihova djela imaju i imat će veliki utjecaj na očuvanju osobitog, sličnog, ali i posebnog bosanskog jezika. Ovdje moram istaknuti naročito da je u ove dvije, tri zadnje godine moja porodica tu trpila, što sam ja često bio posvećen izučavanju, istraživanju i tako dalje, i stvarno moram im se ovako istaknuti, moram ih istaknuti i na ovaj način. Veliku zahvalnost također dugujem i recenzentima knjige dr. Izudinu Kešetoviću, magistru Abdullahu Arifoviću, koji zajedno radi sa mnom u istoj školi, koji mi ovako mogu reći i ratni prijatelj, a nadam se da će se naše prijateljstvo i dalje nastaviti. Doktor Izudin, samo da podsjetim, je također i ratni ministar. Možda smo to zaboravimo često. Ministar financija u ratnoj vladi, 93. 4. i tako i 5. Moj veliki prijatelj Ramo Džombić, kolega Učo, na mene je ostavio veliki uticaj. Moram ovdje istaknuti da i Ramo piše izuzetno lijepo, kvalitetno i svaki njegov rad i ovaj koji čitam trenutno, koji treba da izađe idući roman, sve su bolji. Vjerujte, to je jedna sehara bosanskih riječi. I znam idućeg mjeseca kad ugleda svjetlo dana da će taj roman biti puno bolji od onoga prije. I ja mu čestitam na tome. Također zahvalan sam i akademskom slikaru Nedžadu Bešiću na likovnom uređenju naslovnice i fotografija u knjizi. Doktor Edin Muzarčić dao mi je niz savjeta i prijedloga kako knjigu, kako treba da se uredi, šta treba da sadrži, pa to su vjerovatno i neki naši budući pravci. Evo, doktor Keštović je rekao oko izrade moguće monografije Srebrenik od oslobođenja 45. do 90. godina do pred rat. Imam literature, pa i već sam nešto
prikupio i već imam, znači, materijal i za tu knjigu. Moram ovdje istaknuti i mladu lektoricu Jasminu Mehanović, kojoj se zahvaljuje, profesorica je bosanskog jezika, koja je lektorisala knjigu i ona je to temeljito uradila. Također na kraju, ali nikako najmanje bitan, tu je i Jasmin Uhanović koji je tehnički pripremio i uredio knjigu. Moram istaknuti ovdje i štampariju Printas Srebrenik, koja je ovaj put uradila moju knjigu, te se i njima zahvaljujem. O knjizi, znači, neću pričati, neću govoriti. Želja mi je da ova knjiga prođe kroz što više ruku, da je iščitavate, da tražite svoje korijene, da vidite jezik, govor i sve drugo što je interesantno za naš kraj. Ja vam se još jednom zahvaljujem i pozivam vas nakon završetka da možete popiti sok ili kafu ovdje u Domu kulture i hvala vam mnogo što ste me podržali i ja ću to znati cijeniti. Hvala vam.